Cijenjeni hrvatski branitelji, veterani Domovinskog rata, uzvanici, kolegice i kolege, gospođe i gospodo, meni je vidimo zadovoljstvo što danas otvaramo ovaj skup o obrani Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Mislim da će teme vezane uz rat u Bosni i Hercegovini, odnosno obranu hrvatskih prostora u Bosni i Hercegovini, biti tradicionalno da ćemo i sljedeće godine, kao što smo i prošle, organizirati jednu takvu tribinu. Ja bih naglasio, kao što je gospodin Lukić rekao, nositelj ovoga organizatora nacionalne ove tribine je Hrvatski memorijalno-dokumentacijski centar, a ono što je vrlo važno naglasiti u suradnji sa drugim institucijama, prije svega gledati da su ovdje gospoda iz Dokumentacijskog centra Domovinskog rata iz Mostara, koji je napokon počeo djelovati prevažno na ustanovama da bi se ovdje u Hrvatskoj, naravno u Bosni i Hercegovini, razumio što se događalo u BiH. Mnogo toga je zaista se dogodilo na hrvatskim prostorima u Bosni i Hercegovini, a toliko malo hrvatska javnost zna o tome i naša zadaća da to jednostavno pokušamo razbiti to neznanje. Jedan od načina je i ovakav skup, nadam se i formi koji će uslijediti na kraju ovoga skupa. S nama su i ravnateljica i zaposlenici Hrvatskog instituta za povijest. Tu smo u Matici Hrvatskoj i naravno sve ovo se radi u suradnji sa općinom Tomislav i sa udrugom Vinjaka u Zagrebu. Zahvaljujem svojim mlađim kolegama koji su praktično nositelji organizacije tribine. Ove tribine i ono što bih želim naglasiti vrlo jasno kao neka poruka koju želim da hrvatska javnost prihvati. Hrvati iz Tomislavgrada, Hrvati iz Bosne i Hercegovine branili su prije svega svoj dom, svoju obitelj, branili su hrvatske prostore u Bosni i Hercegovini, branili su Bosnu i Hercegovinu, ali ono što je najvažnije naglasiti upravo ovdje za hrvatsku javnost, branili su i cjelovitost i suverenost Republike Hrvatske. Nećemo vama pričati što bi se dogodilo da su srpske snage uspjele 90. godine probiti obranu i izmiti zadane ciljeva. Svima jasno što se dogodilo na Republike Hrvatske i za tim prostorima u Bosni i Hercegovini. Hvala i želim uspješan rad. Hvala na pozornosti. Pozivam sada gospodina Petra Raduža, koji je ravnatelj Hrvatskog memorijalno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata Bosne i Hercegovine. Poštovani domaćini, sudionici gosti srdačno pozdrav. Utemeljenje Hrvatskog dokumentacijskog centra Domovinskog rata u Bosni i Hercegovini je prevažna činjenica za ukupna nastojanja našeg naroda u Bosni i Hercegovini za ravnopravnošću sa druga dva naroda, Srbima i Bošnjacima. Hrvatski dokumentacijski centar u Bosni i Hercegovini utemeljen je uz pomoć kolega iz Hrvatskog memorijalno-dokumentacijskog centra iz Zagreba, Ministarstva branitelja, na inicijativu središnjih udruga iz Domovinskog rata, odlukom glavnog vijeća Hrvatske zajednice Herceg-Bosne. Druga dva naroda od ranije imaju institucije za službenu djelatnošću. U Sarajevu je u rujnu 1992. utemeljen institut za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava, bošnjačka institucija, dok od 1999. u Banja Luci djeluje Republički sekretarijat za istraživanje ratnih zločina Republike Srpske. Zašto je važno utemeljenje ovakve ustanove u Bosni i Hercegovini? Prije svega iz razloga zato što postoji neujednačen pristup karaktera u Bosni i Hercegovini i posebice kvalifikacije pojedinih događaja iz Domovinskog rata. Ilustrirat ću to jednim primjerom. 2006. u Sarajevu je od strane tužiteljstva Bosne i Hercegovine podignuta optužnica protiv zapovjednika vojne policije HVO u Kreševu, Kreše Vučića. Prvostupanskom presudom Krešo Vučić je osuđen na 6 godina zatvora. Zašto je osuđen na 6 godina? U razloženju su preuzeti navodi iz presuda na Haškom sudu Tihomir Blaškić, Davor Kordić i drugi. U drugostupanskom postupku nakon žalbe odbrane Kreše Vučića, kada je
Apelacijsko vijeće suda Bosne i Hercegovine, koristeći se metodom dobivanja dokaza, koristilo navode iz knjiga Charlesa Schroedera Muslimansko-hrvatski građanski rat u središnjoj Bosni i knjigom bivših zapovjednika Armije Bosne i Hercegovine Svetra Ilovića Lukava strategija, utvrdili su da nije postojala osnovna pretpostavka za zločin protiv čovječnosti, a to je sustavna široka kampanja ili zatvaranje programa civilnog stanovništva. Kako su došli do te spoznaje? Naime, utvrdili su da uz sitne incidente do 17. lipnja 1993. na području Kreševa nije bilo sukoba između HVO i Armije Bosne i Hercegovine i da je 17. lipnja izvršena napad od strane postrojbi Armije Bosne i Hercegovine na području općine Kreševo i to od strane 2 brigade 9. Grdske i 82. Kočarske brigade Armije Bosne i Hercegovine, koje su imali u svom sastavu 2.500 do 3.000 vojnika, dok je područje općine Kreševo branila jedna bojna koja je u svom sastavu imala 900 pripadnika. Znači, sud je jednostavno utvrdio, kao što je mogu i Haški sud da se koristio istim metodom, da nije bilo elementa za sustavnu kampanju protiv civilnog stanovništva. I Krešo Lučić je oslobođen presudom apelacijskog vijeća, odnosno odjela za ratne zločine suda Bosne i Hercegovine. Ova činjenica govori koliko je važno znanstveno istraživanje o Domovinskom ratu da bi se koristila obrana, a pogotovo da bi se na temelju toga i došlo do jedne objektivne spoznaje događajima u Domovinskom ratu u Bosni i Hercegovini. I spomenuti i neki drugi nespomenuti razloga, mi ćemo nastojati u svom radu, u svom centru u Zagrebu i svih drugih sličnih institucija raditi na prikupljanju, sređivanju i objavljivanju građa o Domovinskom ratu i memoarskog gradiva o Domovinskom ratu, na taj način nastojati da naš rad bude ukupni dio, ukupan doprinos nastojanju hrvatskog naroda za ravnopravnošću sa druga dva naroda, jer i današnji skup je doprinos takvom jednom nastojanju i ja vam se zahvaljujem na pozornosti. Pozivam sad Jasnu Turkalj, ravnateljicu Hrvatskog instituta za povijest. Cijenjene kolegice i kolege, poštovane gospođe i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo što vas mogu pozdraviti kao i prošle godine na okruglom stolu u Livanjskoj bojišnici i ove godine u velikoj dvorani Matice Hrvatske na okruglom stolu obrana Hrvatske i Bosne i Hercegovine, Tomislavgrad u Domovinskom ratu. Posebno se želim zahvaliti naravno svim suorganizatorima ovoga okruglog stola, kako iz Hrvatske, tako naravno i iz Bosne i Hercegovine. Ja znam da većina vas zna osnovne činjenice o obrani i o ulozi Tomislavgrada u Domovinskom ratu, no međutim, kod nas se vrlo često ne mijenjaju samo interpretacije, nego se ne izvuču i činjenice, pa možda nije na odmet ovom prilikom reći zašto je ovaj put ove godine izabrana upravo uloga Tomislavgrada u Domovinskom ratu. Tomislavgrad je mjesto od velikog značenja u Domovinskom ratu. U travnju 1992. bio je oslonac hrvatskim snagama u borbama za Kupres, a po padu grada na granicama općine Tomislavgrad zaustavljen je pokušaj prodaje Jugoslavenske narodne armije prema Hrvatskoj. Pune 2,5 godine na području općine državna je crta prema vojsci Republike Srpske, čime je osim Herce Bosne čuvano i zaleđe Hrvatske. Istovremeno, Tomislavgrad je bio i polazna i prihvatna točka za put preko Vran planine koji je spajao Hrvate Srednje Bosne s Maticom Herce Bosne. Na području općine utočište su našli mnogobrojni prognanici, prvo iz Kupresa i Jajca, a kasnije i iz drugih dijelova Herce Bosne. Nebrojeni su konvoji s pomoći prihvaćeni i poslani preko Vran planine. Od jeseni 1992. u Tomislavgradu je bilo sjedište operativne zone za sjeverozapadnu Hercegovinu, odnosno zbornog područja Tomislav i brigade kralja Tomislava. U ratu s Bošnjacima ova brigada je vjerojatno dala najveći doprinos od svih brigada sjeverozapadne Hercegovine. Na jesen 1994. HVO je s područja općine Tomislavgrad realizirao svoj najveći uspjeh, oslobođenje Kupresa.
U završnoj fazi rata Tomislavgrad je bio i logistički i operativni oslonac HVO-a u operacijama Maestral i Južni potes. Na kraju, još jedanput, želim vam se svima zahvaliti što ste odvojili dio svoga vremena i došli na ovaj okrugli stol, a posebno se na sudjelovanju u radu skupa zahvaljujem izlagačima, a napose ratnim zapovjednicima i sudionicima obrane Tomislavgrada. Na kraju, gospodin Ivan Kuranin, načelnik općine Tomislavgrad. Izvolite. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, organizatori, suorganizatori, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas na ovu jako važnu temu ovdje u prostorijama Matice Hrvatske, kako u svoje osobno ime, tako u ime svih vijećnika u općinskom vijeću i predsjednika općinskog vijeća gospodina Matije Kelere, koji se ispričao, nije mogao biti danas ovdje, i svih stanovnika Tomislavgrada. Što bi jedan načelnik koji je te 1992. godine imao 17 godina mogao reći na ovu temu? Ne, previše, zato što jednim dijelom sam sudionik Domovinskog rata, manjim dijelom 1994. i 1995. Vama koji ste branili i obranili kako Herceg Bosnu, tako i zaleđe Republike Hrvatske i naročito našu općinu Tomislavgrad, i te 1994. oslobodili Kupres i stvorili preduvjete za Maestral, Oluju i Južni potes. Ne previše, osim reći da je danas važno u ovom vremenu relativiziranja svih vrijednosti, od onih vrijednosti moralnih, obiteljskih i nekih drugih do ovih vrijednosti samog Domovinskog rata i pokušaja izjednačavanja žrtve i agresora koji na sreću nije uspio. Važno je govoriti o tome i naročito je važno da ono što vi danas ovdje kažete ugleda svjetlo dana i bude dostupno mojoj djeci i vašoj djeci kako ne bi zaboravili. Kako ne bi zaboravili sve ono što se događalo i kako ne bi nasjedali na određene pokušaje i podvale koji će uvijek biti i uvijek ih je bilo. Prema tome, važno je o ovome govoriti, zadovoljstvo je danas biti ovdje kao načelnik općine među vama i važno je da sve ovo što se danas kaže ugleda svjetlo dana. S tim željama želim uspješan rad svima. Hvala organizatorima. Hvala vam lijepa. Radnim dijelom doktora Ivu Lučića da nas uvede u današnji dan sa svojom temom političko stanje u Bosni i Hercegovini i Tomislavgradu prije izbijanja rata. Izvolite. Sve vas pozdravljam također sa zadovoljstvom što danas održavam ovaj skup i podsjećam svakako, odnosno pridružujem se onima koji su ukazali na važnost govorenja i pisanja o Domovinskom ratu, o našoj situaciji i ondašnjoj i današnjoj i u Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Ja ću reći nešto okvirno o situaciji koja je vladala u Bosni i Hercegovini, prije svega u Tomislavgradu, odnosno današnjem Duvnu, u vrijeme 80. godina, u vrijeme prije demokratskih promjena i prije rata koji je izbio u tom kraju već 1991. a 1992. eskalirao, počevši od Kupresa pa nadalje. Za razumijevanje duvanjskih prilika i svih proturječnosti, najprije ću navesti nekoliko osnovnih podataka o tom kraju iz kojih se može vidjeti njegova društveno-politička zbirka. Prema službenom popisu iz 1991. godine u općini Duvno živjelo je 30.009 stanovnika, nešto manje nego, negdje oko 600 manje nego u prethodnom popisu iz 1981. Od toga je bilo 87% Hrvata, 10% muslimana i oko 2% naravno, postojala je samo jedna politička opcija, Savez komunista Jugoslavije, koji je tada u Duvnu, znači njegova općinska konferencija, imala, znači negdje sredinom i krajem 80-ih oko 1000 članova. To je bilo negdje oko 3,5% stanovnika općine Duvno. Oni su bili organizirani u 64 osnovne organizacije i sad imate paradoks i jednu situaciju koja je inače specifična za hrvatske krajeve u Bosni i Hercegovini, da u mnogim mjestima, pogotovo mnogim selima Duvanjske općine uopće nije bilo organizacije Saveza komunista, što su komunisti vidjeli kao veliki problem i veliki sigurnosni, pogotovo problem
jer tamo gdje njih nema, onda je tamo se otvara prostor djelovanja neprijateljskih snaga, kako su vam to govorili, a neprijateljske snage su sve one snage koje ne misle kao mi i koje ne provode našu politiku iz perspektive komunista, kako onda, tako i danas. A upravo neprijatelj je ključna riječ za razumijevanje Duvna i Duvnjaka u komunističkoj Bosni i Hercegovini i Jugoslaviji, odnosno socijalističkoj. I upravo budnost, ta partijska budnost i borba protiv neprijatelja koji naravno nikada ne spava, to su važni elementi iz opsežne i raznolike metodologije vlasti kojim su jugoslavenski komunisti upravljali državu. Ta budnost kao odsustvo svakog mira i spokoja stvorili su jedan paranoičan sustav koji se podržavao traženjem i otkrivanjem neprijatelja. Ako neprijatelj nije uočen, to nije značilo da ga nema, nego se samo vještije krije, pa je time i opasniji. Zato je trebalo biti još budniji te mu se još energičnije suprotstaviti. Pri tome se, naravno, nije pravila velika razlika između stvarnog neprijatelja i potencijalnog neprijatelja. Između onoga tko radi na rušenju komunističke vlasti, onoga za koga se sumnja da je priželjkuje i onoga tko je pasivan i čeka. Sama logika revolucionarne organizacije gurala je komuniste u borbu sa svima koji nisu prihvaćali njihovu ideologiju i nisu pristali biti dio njihovog sustava. Nesigurnost i strah se posebno proširio nakon 1980. nakon smrti Josipa Broza Tita, neupitnog vođe partije i države, i nakon toga počinje sa komunisti kreću sa pojačanom represijom i pojačanim traženjem neprijatelja. Komunistička vlast je vrlo pedantno skupljala podatke i radila statistiku neprijatelja, tako da danas to možemo lako vidjeti istražujući arhive. Tako da u razdoblju od 1979. pa do kraja 1988. godine u Duvnu je registrirano 79 javnih neprijateljskih istupa, kako se zovu, sa 111 sudionika. Navedeno je da su to bili istupi s pozicija hrvatskog nacionalizma, radilo se o pjevanju nacionalističkih pjesama, grubo vrijeđanje ličnosti druga Tita, napadi na tekovine revolucije, pisanje parola i simbola, paljenje državne i partijske zastave, oštećenje biste narodnih heroja i sl. Za srpski i muslimanski nacionalizam u Duvnu rečeno je da nije imao vidljivih obilježja, znači da praktično nije postojao, dok su poseban problem činili kleronacionalisti. To je jedan spoj svećenika, nacionalista, odnosno klera i nacionalizma, pa je onda taj termin ušao u javnu upotrebu, možemo ga čuti i danas. Crkva je prozivana zbog organiziranja vjerskih skupova, da su tražili od vjernika da se okrenu religiji kao jedinom zaštitniku morala, nacionalnih i drugih interesa, a sve je to često intonirano otvoreno antikomunistički i antisocijalistički, naime tako su to komunisti, i konstatirali da crkva organizira ekskurzije, hodočašća, mise za maturante, sportske, zabavne priredbe. Zabilježen je i slučaj iz ljeta, kao posebno opasan, iz ljeta 1985. godine, kada je oko 200 maturanata predvođeni svećenikom nakon mise pješačilo do Međugorja, a neki čak i Bosvanovi, što je bio poseban problem. Te je naglašeno da se kler kao argumentima služi, citiram, našim objektivnim teškoćama i subjektivnim slabostima, te koristi službene podatke o nezaposlenosti, padu standarda itd. Imate slučajeve, recimo, ovo nije vezano za Duvnu, ali jako dobro slikava taj sustav. U Tuzli je na zatvorsku kaznu osuđen čovjek koji je tvrdio 80. godina, koji je tvrdio da je dolar jači od dinara. I kažu da je to zlonamjerno tvrdio, prema tome naravno da je zaslužio zatvorsku kaznu. Čak i obične akcije koje su svećenici organizirali, a ticali su se izgradnje ili popravaka crkvi, uređenja groblja itd., iritirale su vlasti koje su ih doživljavali kao konkurenciju. Svećenici su optuživani da tim akcijama žele dati društveni karakter i nametnuti se vlastima kao ravnopravni partneri, što je njima bilo naravno apsolutno neprihvatljivo, jer oni partnera nisu ni htjeli, niti imali. U svojim procjenama rada crkve posebno su negativno isticali njezina nastojanja, i to se pisalo kao po uzoru na Poljsku, da crkva traži tu partnersku ulogu u društvu. Partija je posebno zazirala od masovnih vjerskih okupljanja, u čemu je uočavala lidersku ambiciju crkve, koju
poznavala u tezi da su vjernici i crkva isto, što je onda podrazumijevalo odvajanje vjernika od države u skladu s ustavnim načelom odvojenosti crkve i države, a time se zapravo dovodi u pitanje legitimitet vlasti, što partija naravno nikako nije htjela prihvatiti. Ideološki i politički animozitet prema crkvi pojačali su događaj iz Međimurja. To je lipanj 1981. godine, kada je tamošnji župnik Fra Jozo Zovko u kolovozu 1981. uhićen, osuđen na 3,5 godine zatvora, da bi već u rujnu bili uhićeni dvojica svećenika Franjevaca iz samostana u Duvnu, Fra Ferdo Vlašić i Fra Jozo Krišić. Časopis Naša ognjišta, koji su oni uređivali, premašio je nakladom i temama granicu koju je komunistička vlast postavila, pa su ga komunisti jednostavno ugasili. Čekao se samo pravi trenutak da započne kazneni postupak, odnosno progon dvojice fratara, dvojice Franjevaca i da se taj zabrani časopis. Na taj trenutak bila je politička potreba povezivanja međugorskih događaja s nacionalizmom, s hrvatskim nacionalizmom i političkom emigracijom. To je jedan model koji su oni standardno primjenjivali. Znači, bilo što da se dogodilo, oni bi uvezali nacionalizam, emigracija, crkva i to trojstvo je bilo ključno i nakon toga bi naravno slijedio kazneni postupak. Fra Jozo Zovko je nakon što je izišao iz zatvora raspoređen u župu Bukovica u općini Duvno. Očito je bio sklonjen na jedno mirno mjesto, malu župu s nešto više od 2000 stanovnika u 5 manjih sela, i njegov je dolazak zapravo uzbunio lokalno komunističko vodstvo i ono što se zove subjektima opće narodne obrane i društvene samozaštite, naime tako je sustav zvao formalno lokalne partijske dužnosnike i policijske konfidente, koji su se usredotočili na Fra Jozu i njegov rad. Kada se taj Fra Jozin rad i boravak u Duvnu poveže sa radom još ove dvojice Fra Ferde Vlašića i Fra Joze Križića, onda je potpuno jasno zašto su Duvno i Duvnjaci, odnosno zašto je Duvnu i Duvnjacima nametnuta stigma žarišta katoličkog nacionalizma, katoličkog klerikalizma i hrvatskog nacionalizma i ustaštva, naravno, koji uvijek ide uz to, jer time Duvno u simboličnom smislu zamijenilo Široki Brijeg, odnosno Lišticu, koja je dugo vremena nosila tu hipoteku. E sad, uvijek je zanimljivo i to vidjeti zašto je Široki Brijeg bio toliko uzoglašen i zašto je on bio to ustaško leglo, centar neprijateljskog djelovanja i tako dalje. Svi oni koji su istraživali do razdoblja Drugog svjetskog rata znaju da u Širokom Brijegu zapravo nije bilo, odnosno iz Širokog Brijega niti gotovo niti jednog istaknutijeg ustaše. Imali ste Duškog, od Ugolića do Artukovića i tako dalje. Širokog Brijega nemate nikoga. Važno. U Širokom Brijegu se nije dogodio nijedan zločin. Nije ubije nijedan Srb, nikoga. I zašto onda Široki Brijeg? Zato što su tamo poubijano 30 Tatara, što je poubijano 2500 ljudi, Hrvata. Da bi se opravdao taj zločin, to je trebalo onda označiti stigmom zločina, nacionalizma i tako dalje. Tako da je to jedna od onih velikih obmana i laži iz arsenala komunističke ideologije. Dva su događaja posebno važna iz 80-ih godina koja su obilježila Duvno. Jedan je onaj prvi, to je iz ljeta 84. godine, kada je na jednom ispraćaju jednog regruta u vojsku 60 ljudi se okupilo i pjevali su se razne pjesme, od one Paveliću, Pukšići, Mercedesa, Titi, Fići i tako dalje, pa do pjesama vjerskih, sve su one stavljene u isti koš, sve su proglašene ustaškim, nacionalističkim i slično. I nakon toga krenula je medijska kampanja u tom Brišničkom slučaju, nekolicina ljudi je osuđena na zatvorske kazne, možda je netko od njih i tu danas u ovoj dvorani, onda to znate svakako jako dobro kako je to bilo. I tada Duvno počinje dobivati još jedan posebno film, a naročito zbog te masovnosti, jer je posebno primjećeno je kao njih je 60-ak pjevalo, a što je najgore, nitko nije prijavio taj cijeli događaj, nego se za njega kasnije naknadno saznalo, pa su onda ti ljudi. Drugi važan događaj bila jedna konstrukcija, praktično policijska, kada su 4 mladića uhićeni, također neki u vojsci, neki dolje, i osuđeni na zatvorske kazne od 4 godine i 4,5 godine zbog toga što su kao organizirana skupina još od 1980. znači kao 14-godišnjaci i 15-godišnjaci u strogoj konspirativnosti, to je tamo navedeno, djelovali s pozicija hrvatskog nacionalizma i separatizma. I onda imate
dokazne postupke, pa tamo fino piše njihove školske bilježnice i udžbenici ispisani su nacionalističkim i ustaškim simbolima te tekstovima, pjesama neprijateljskog sadržaja. A jedan je, osuđeni su i za planiranje terorističkih akcija, kao imali su par ovih čiketa eksploziva, pa su kao po toj logici htjeli dići u zrak, valjda vodovod, trafostanicu, spomenik narodnih heroja i tako dalje. Ja sam razgovarao s tim jednim momaka i pitao sam odakle vam dinamit, on kaže dobio ga na kartama, igrali karata, otac jednog od njih je pripremao neko zemljište, izgubio, igrao sam da ko sva djeca u ove mane, u ne znam što sve, nije imao ništa od toga, nego imao ti par čiketa i to je uvršio, izgubio, koji je dobio zaradio 4 godine sada. Uglavnom, ono što je meni bilo fascinantno, dokle su te istrage policijske išle. Imamo primjer neprijateljskog djelovanja, recimo SDB, BiH, služba državne bezbjednosti, kako se tamo zvala, odnosno sigurnosti, registrirala je kako je 10-godišnjak iz Kongore kod Duvna pisao parole kojima se vrijeđa ličnost druga Tita i parole živjela Hrvatska. A usto je nacrtao hrvatski grb bez socijalističkih simbola. 10-godišnjak iz Kongore. Važno je na vrijeme početi. Pod nacionalističku djelatnost zavedeno je pjevanje hrvatske himne Lijepa naša, nakon nekih vjerskih svečanosti, pa je registrirano da je u Duvnu na proslavi svetog Nikole Tabelića 1981. nakon pjevanja himne, kaže, začuo se euforičan aplauz 4 do 5 hiljada prisutnih vjernika, pišu ovi SDP-ovci. O načinu na koji su predstavnici jugoslavenske vlasti gledali na Hrvate iz zapadne Hercegovine, kako su oni tamo svrstavali i Duvno, pa kome je bilo drago, kome je krivo, vrlo slikovito govori jedna rečenica Ljubana Karana, oficira organa bezbjednosti, kolokvijalno to zovemo KOS-om. Naime, on piše o početcima svog rada u toj sigurnosnoj službi, bio je potpukovnik JNA i kaže kako je neki suradnik Hrvat uporno ukazivao na vojnika iz jednog sela kod Duvna da je nacionalist s ekstremnim šovinističkim stavovima i da na njega treba obratiti posebnu pažnju. I onda on kaže, moram priznati da me u početku to nije ništa interesiralo iz prostog razloga, Hrvat iz zapadne Hercegovine pa šovinist. Jaka stvar. A koji Hrvat s tog područja to nije, piše Karan nedavno u toj svojoj knjizi. I on je kao inspiratora i organizatora tog prišničkog slučaja, znači i ovog pjevanja i svih tih kasnijih događaja, označio pokojnog fra Jozu Križića i on piše da je on tobože na satovima vjeronauka vršio utjecaj na srednjoškolce da se udružuju i ruše Jugoslaviju. To je ono. A onda kaže, i ovaj ključna rečenica, a sa najokorjelijim srednjoškolcima je kontaktirao i izvan crkve i usmjeravaju ih kako da djeluje. Zamislite izraz okorjeli srednjoškolci. Gotovo da se sva paranoja tog jugoslavenskog komunističkog sustava može pročitati iz ove rečenice, znači iz te fraze, najokorjeli srednjoškolci. Duvno je se opet našao na naslovnicama svih jugoslavenskih novina početkom siječnja 1990. kada je došlo do prosvjednog okupljanja stanovništva. Razlog je bio početak izgradnje linearnog elektronskog akceleratora ruskog podrijetla, koji je sarajevska tvrtka nedvojno se namjeravala postaviti u tamošnjoj tvornici kablova. Naime, pronio se glas da je taj akcelerator štetan, da zrači i da je opasan, a logika Duvnjaka je bila da nije štetan, ne bi se on gradio u Duvnu, što je potpuno razumljivo nakon svega onoga što se u Duvnu vremenom i događa. Naravno, u to vrijeme došlo je do bitne promjene stanja u Bosni i Hercegovini, taj sustav je slabio, došlo je do polako urušavanja komunizma u čitavoj Europi, pa i rušenja antifašističkog zaštitnog zida. Tako se zove Berlinski zid u službenoj terminologiji DDR-a, antifašistički zaštitni zid. Znači, tu su se antifašisti štitili od fašista. Jedini problem je u tome što nikako fašisti nisu htjeli doći u taj antifašizam, nego obrnuto. Antifašisti su bježali preko tog zida i ginuli samo da zbrišu iz tog antifašističkog raja. I u Hercegovini, i u Bosni i Hercegovini stvari su se mijenjale. U Nevesinju je od lipnja do studenog 1989. održano 10-ak, što manjih, što većih mitinga, kojima se podržavala politika Slobodana Miloševića i davala se potpora njegovoj verziji viziji Jugoslavije, a zapravo su se na neki način locirale zapadne granice te nove srpske države
više na taj način režimski orijentirana, sve više je osuškivala narod hoće i radi i branila one opravdane zahtjeve i branila se pogotovo od svih onih napada koji su dolazile iz Sarajeva, Beograda i iz drugih sredina. Kad gledamo čitava scena tih napada, ono što je meni bilo interesantno, bile su izjave recimo predsjednika Sugnora Ahmeda Čube, koji govori o potrebi suprotstavljanja pomahnitalim nosiocima hrvatskog nacionalizma i antikomunizma, pa onda on govori o tim svojim ofanzivama neprijateljskim koje će opet dobiti u svakom slučaju da je to samo nešto prolazno. Znači, ljudi uopće nisu bili svjesni situacije i realnosti, za razliku od mnogih Dunjaka koji su u Njemačkoj, koji su na zapadu, koji su živjeli nekako vidjeli što se događa i kuda je. Ono što mi je također bilo zanimljivo, bila izjava jednog demonstranta, novinara Oslobođenja je zabilježio na ulici, pitao jednog čovjeka o razlozima prosvjeda, o razlozima netrpeljivosti prema tom sustavu komunističkom, a onda je ovaj izjavio, citiram, kada bi na svijetu bile samo dvije partije, komunistička i đablija, ja bi se učlanio u tu đabliju. Znači, tu je bilo potpuno jasno da prostora za kompromis više nije bilo. Događaj je naravno pratio SDP, pogotovo su mi zanimljive izjave Muhameda Bešića, ministra tadašnjeg sekretara, koji je govorio, znači to je siječanj 90. godine, on je već svjestan da dolazi do promjena, da se stvari bitno mijenjaju i onda on kaže, i s tim ću i završiti, citirat ću njegovu ovu širu jednu izjavu, a iznijet ćete moći puno toga razumjeti i bit će jasno i puno ovoga što se danas događa. Citiram Bešić. U našem društvu se radi o velikim promjenama, možda najvećim u poslijeratnom periodu Jugoslavije. Ko je još jučer mogao predvidjeti uvođenje višepartijskog sistema? Jer svi smo, u to neću da sumnjam, bili vojnici partije. Ono što partija kaže, to ti je bilo alfa i omega, sve. Sada smo odjednom došli u situaciju da to više nije tako. Da to nije više ona partija u koju si ušao, u koju si vjerovao, za koju si radio, za čije si ideale u život izlagao. Ti ideali se ruše kao kula od karata. I nije jednostavno to prevladati. Bolne su to stvari. Izuzetno bolne. Kad tvoja ideja dođe u sukob sa zbiljom, sa stvarnom situacijom. Zato u ovoj zemlji može da se formira koliko god hoćete partija. Nas kao službu, znači službu državne sigurnosti, odnosno bezbjednosti, to ne treba da zabrinjava. Onaj ko zaista nosi komunističke ideje, on će ih i dalje nositi. Novo je samo to što u uslovima postojanja višepartijskog sistema ne možemo to ispoljavati u radu i funkcionisanju službe. Ne bismo nikome smjeli davati argumente da smo politička ili partijska policija. To samo znači da nećemo imati organizacije Saveza komunista u organima unutrašnjih poslova. Naravno, komunisti će se povezati u organizacijama SK u mjestima stanovanja. Hvala. Idemo odmah dalje, jedan naravno curi. Sada je na redu gospodin Miro Toksić, ratni gradonačelnik Tomislavgrada, njegova je tema uloga i značenje općine Tomislavgrad u Domovinskom ratu. Izvolite. Srdačan pozdrav svima. Moja je tema uloga i značenje općine Tomislavgrad u Domovinskom ratu. Pa mi se čini tema pomalo pretencioznom, ambicioznom, barem za moje kapacitete. Čini mi se da bi primjerenije bilo funkcioniranje i značenje općine Tomislavgrad u Domovinskom ratu. Dakle, nešto blaži izraz.
Budući da se radi o temi koja je neiscrpna, ja sam imao problem koje strane tadašnjih života u Tomislavgradu i šire osvijetliti, koje je manje osvijetliti, a koje je potpuno zatamniti. Pa ovo što sam uspio, sad je pred vama i ja ću to pročitati. Unaprijed vam hvala na pozornosti. U svijesti hrvatskog stanovništva općine Tomislavgrad ideali hrvatske slobode i državne samostalnosti nisu ugašeni ni u vremenima najvećih tiranija i diktature, turske i jugokomunističke. Za slobodu su podnesene velike žrtve kroz svu povijest, posebno u Drugom svjetskom ratu i poraću, kad Hrvati Tomislavgrada imaju više od 2000 žrtava, znači oko 10% stanovništva. Hrvatskog stanovništva. Ta teška i slavna povijest nadahnjivala je i oblikovala i domoljubni i slobodarski mentalitet Ljubljana. Profesor Lučić već je spomenuo nacionalni sastav i broj stanovnika općine Tomislavgrad po službenom popisu stanovništva 1991. Ja ću ponoviti. Dakle, Hrvata je bilo 87%, muslimana 10%, Srba, Jugoslavena i ostalih nešto preko 2%. U komunističkoj Jugoslaviji kraj je bio stigmatiziran, politički obespravljen i gospodarski zapostavljen. Politički progoni, zatvorske kazne i obespravljenost nisu slomile slobodarski dug Ljubljaka. Zadnjih dana 1989. i prvih 1990. u Duvnu je izbila prva pobuna protiv komunističkog režima. Prosvjed protiv gradnje akceleratora nije bio ni ekološki, ni tehnološki, ni logistički, već otvorena pobuna protiv totalitarnog jugoslavenskog komunističkog sustava. Bio je to znak da je narodu dosta i previše komunističkog jednoumlja i diktature i znak da su se počeli tresti temelji komunizma i da je slom samo pitanje vremena. Ovaj događaj, dakle ova prva pobuna protiv komunističkog režima, do danas još nije dovoljno niti vrednovan, niti valoriziran ni u političkoj, ni u društvenoj, ni u znanstvenoj javnosti. Kao malo gdje u općini Tomislavgrad proces demokratizacije i demokratski izbori u Hrvatskoj i u studenom iste godine, dakle 1990. u BiH, dočekani su s posebnim oduševljenjem. Naravno, na izborima pobijedile su nove demokratske nacionalne stranke, u općini Tomislavgrad plebiscitarno HDZ. Nažalost, nad novo uspostavljenom demokracijom ubrzo se nadvili oblaci prijetnje i ratne opasnosti. Vladajuće strukture jugoslavenskog društva, DNA, policijske i sigurnosne strukture i komunistička partija koja je u Srbiji ostala na vlasti, nisu se mirali s demokratskim promjenama i gubitkom vlasti. Čim je donesen demokratski tzv. Božićni ustav u Republici Hrvatskoj, uslijedile su otvorene prijetnje ratu. Znalo se da mira nema i da je rat neizbježan. Hrvatska je imala izbor ili da se odrekne slobode i nove demokratske izabrane vlasti, to jest da se odrekne sami sebe ili da prihvati rat, ili bolje rečeno, da se brani. Hrvatski narod po općinama s hrvatskom većinom u Bosni i Hercegovini, nije bio naivan. Znao je što slijedi. Znao je da je to rat i protiv njih, dakle njihov rat, a ne, kao što su neki tvrdili, znamo ko, da to nije njihov rat. I u izrazito nepovoljnim okolnostima i uvjetima počeo se pripremati za obranu od agresije. Općina Tomislavgrad, ovo nije fraza, nego mislim činjenica, u svemu je bila među prvima. U Tomislavgradu nije bilo iluzije. Znalo se da se radi o mitomanskoj, komunističkoj i ekspanzionističkoj velikosrpskoj politici i brutalnoj zločinačkoj agresiji u zločinačkoj mržnji na srpskoj Hrvatskoj. Znalo se da smo mi, Tomislavgrad, vruć teren, da se nalazimo blizu etničkih granica, na strateški izuzetno važnoj poziciji i važnim putnim pravcima, koji preko Kupreške visoravni i preko Bugojna vode u dolinu Vrbasa i dalje na sjever i središnju Bosnu. Dunjaci su stoljećima čekali sami svoju slobodu, svoju nezavisnost i svoju samostalnost. Sad su bili spremni na sve za te ideale.
7.5.1991. zaustavljena je na pologu tenkovska kolona koja se kretala iz Mostara, a 9.5.1991. u Šujici ona koja se kretala iz Banja Luke preko Šipova i Kupresa prema Duvanjskom polju. Nije baš dovoljno do danas prezentirano. Cilj i jednoj i drugoj koloni bio je pacificiranje Hercegovine i dolazak na domak Splitu. Narod je svojom mogućnošću spriječio ostvarenje ovih ciljeva, a u tom trenutku valjda zbog međunarodne javnosti nije odlučila ući u otvoreni rat na prostorima Bosne i Hercegovine, jer bi time demantirala i demaskirala svoju licemjernu politiku i taktiku, jer su tvrdili da je cilj ovih tenkovskih pokretanja vojna vježba i da je uloga Jugoslavijske narodne armije u ratnim zbivanjima u Hrvatskoj sprečavanje sukoba, već stati među zaračenih strana i zaštita ugroženog srpskog stanovništva. A stvarna je istina da je jedini naoružan i očito pripremljen za rat bio ugroženi govornik srpski narod. Oružje je dobivao od Jugoslavijske narodne armije, a teritorijalna obrana u Republici Hrvatskoj i u općinama s hrvatskom većinom u Bosni i Hercegovini bila je razoružana uz znanje i prešutno slaganje komunističke vlasti. Razmještajem tenkovskih postrojbi i druge vojne sile na Kupreškom polju, nakon što je razmještajem tenkovskih postrojbi i druge vojne sile na Kupreškom polju, nakon što je postignut dogovor jedan je hrvatski, a drugi je hrvatski. Razmještajem tenkovskih postrojbi i druge vojne sile na Kupreškom polju, nakon što je postignut dogovor Kupreškog vrha Bosne i Hercegovine i Jugoslavijske narodne armije, općina Tomislavgrad našla se u izravnoj ratnoj opasnosti. Tražili su savjeti i pomoć od centralne republičke vlasti Bosne i Hercegovine, ali nije bilo konkretnije pomoći. Centralna vlast se urušila, u trenutku raspada državnog sustava prestale su sve veze s državnom i republičkom vlašću. Općine su na sebe preuzele sve državne obveze. Funkcionirali su samostalno kao male državice polisi. U općini Tomislavgrad, osim redovitih upravnih i komunalnih poslova, sve će biti u funkciji obrane. Osjetili smo što znači nedostatak središnje vlasti i inicirali što brže i što učinkovitije uvezivanje općina s hrvatskom većinom i koordinacija njihovog rada. Najprije u obrambenom i sigurnosnom, pa onda u svakom drugom pogledu. U ovim inicijativama i nastojanjima možemo tražiti i začetke buduće Hrvatske zajednice Hercegovine. Intenzivirali su se aktivnosti na pripremi obrane, ubrzo se osniva općinski krizni stožer i mjesni stožeri obrane po selima. Na sve moguće i nemoguće načine pribavlja se naoružanje, vojna oprema, čak se improvizira proizvodnja eksplozivnih naprava. Organiziraju se kampovi za obuku, Gornji Brišnik, Grabovica, Crvenice, aktivira se pričuvni sastav policije itd. Do znatnijeg naoružanja dolazi se poslije oslobađanja pojedinih vojarni